Dnevni broj novih slučajeva zaraze koronavirusom prošli tjedan dosegnuo je svoje rekordne brojeve, a iako je danas zabilježen 181 novo oboljeli, Nacionalni stožer civilne zaštite odlučio je postrožiti protuepidemijske mjere u cijeloj Hrvatskoj. Ministar unutarnjih poslova i načelnik Nacionalnog stožera Davor Božinović najavio je da se uvodi obveza nošenja maski u zatvorenim prostorima. U zatvorenim prostorima, tamo gdje nije moguće postići fizičku distancu od minimalno 2 metra i u ugostiteljskim objektima, kako za zaposlenike, tako i za goste, osim dok sjede naravno za stolom i konzumiraju hranu i piće, dakle pri ulasku, izlasku, plaćanju na šanku. Ograničavaju se i društvena okupljanja. Broj osoba na tim okupljanjima, dakle radi se i o sportskim natjecanjima, o kulturnim manifestacijama, priredbama, izložbama, koncertima, vjerskim obredima ograničiti na maksimalno 50 osoba. Organizatori takvih okupljanja morat će 5 dana prije samog okupljanja putem centra 112 zatražiti suglasnost stožera civilne zaštite županije u kojoj se okupljanje organizira. A županijski stožeri civilne zaštite tako će u roku 48 sati odgovoriti na zahtjeve o održavanju javnih okupljanja ovisno o epidemiološkom stanju. Mi ćemo svakako ovaj tjedan imati redovnu sjednicu županijskog stožera na kojoj ćemo uspostaviti taj mehanizam vezan za odluku nacionalnog stožera koju očekujemo danas u popodnevnim satima dok vidimo točno kako će sve biti predviđeno, a kako bi se evo pripremili na vrijeme budući su ta događanja uglavnom tijekom vikenda, pa evo da budemo spremni na vjerojatno dosta veliki broj zahtjeva koji ćemo imati za davanje suglasnosti na takve vrste okupljanja. Uvođenje strožih mjera ili popuštanje postojećih ovisi o epidemiološkom stanju, ponovio je Bošnjaković. Svjedoci smo da zadnjih otprilike tjedan dana su brojke na razini države kreću na dnevnoj dakle bazi oko 500 novozaraženih osoba. U Brodsko-posavskoj županiji imamo trenutno dobru situaciju. Mi smo evo do danas imali 23 dana uzastopno jednoznamenkast broj zaraženih osoba. Uglavnom bili smo negdje druga ili treća županija po broju aktivnih osoba na 100.000 stanovnika iza Istarske županije i Varaždinske županije. U Varaždinskoj se situacija dodatno pogoršala, tako da smo vjerojatno iza Istarske županije ovaj tjedan biti drugi. No razloga za opuštanje nema. A situacija se vrlo brzo može pokvariti. Jedno događanje sa više na većim brojem sudionika može vrlo značajno narušiti postojeću dobru epidemiološku situaciju i zapravo je nužno upravo ono što se cijelo vrijeme govori sa strane nacionalnog i od nas iz županijskog stožera, poštivanje preporuka, osnovnih higijenskih mjera, pranja ruku, fizičke distance, nošenja maski, jer zaštita sebe i svojih bližnjih je zapravo put ka zaštiti cjelokupnog stanovništva. Posebice jer je pred nama hladniji dio godine. Sve više ćemo boraviti u zatvorenim prostorima gdje je opasnost od širenja zaraze kudikamo veća nego na otvorenom. I evo vjerujem da će i ove odluke nacionalnog stožera koje će danas biti i službeno objavljene zapravo pripomoći da se postojeća nepovoljna epidemiološka situacija na razini Republike Hrvatske ipak ublaži i poboljša. Trenutnoj epidemiološkoj krizi za sada se ne vidi kraj, a njezini učinci mogu se ublažiti jedino odgovornim ponašanjem.